sebe na Pantovčaku? Ne. Dakle, nećete biti tamo? Ja se nadam da neću, ali niko ne zna. Ja se u ovom trenutku bavim samo i jedino maticom hrvatskom i svojim pisanjem. Jako puno, naravno, prijedloga dolazi i za tako nešto, jer ljudi osjećaju da ono što sam ja radio u Matici Hrvatskoj možda može biti zanimljivo i za Hrvatsku, ali ja se doista time nisam niti bavio, niti razgovarao. Prijedlozi su zanimljivi. Znači, dobili ste prijedlog od kada sada budete njihovo? Ne. Dobio sam prijedlog u zadnjih 25 godina, bar od 7-8 hrvatskih stranaka da se politički angažiram. Svaki put sam rekao... A zadnjih godinu dana? I zadnjih godinu dana, i prije 3 godine, i prije 4 godine. Recimo, ali neću sad to komentirati, ako nekoga odbijete, nije ukusno o tome govoriti. Ali, dakle, predlažu vam i sad da se kandidirate za predsjednika? Neću reći da mi predlažu, ali mnogi ljudi mi to sugeriraju, prijatelji. Kako su novine izletile s tim spekulacijama, onda zvone telefoni i tako dalje. Ali ja doista moram odrati sve ovo u matici, nama je 26. listopada godišnja skupština, puno toga moramo odraditi. Sada je glavni odbor... Sad vi navodite da kažem da trebam promisliti, to mi govori neki moji prijatelji. Nisam siguran, ja sebe ne vidim u tome. Ja sam ispunjen s ovim što činim kao predsjednik Matice Hrvatske, s onim što činim kao književnik. Nisam stigao razmišljati o tako nečem. A hoćete li razmisliti ili jeste otklonili komisiju? Što da vam kažem, ako se zasjeti Matice i pisanja, razmislit ću. Hvala vam lijepo. A je li ovo početak kampanje? Ne, nikako. Imamo sad toliko toga još za napraviti da je bolje da se time bavim, jer zaista moramo završiti puno toga još u Matici da bi otišao... Dok ćete razmišljati o mogućoj kandidaturi? Koliko god želim. 5 godina je idealan rok.